Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Već više od mjesec dana primam brojne pozive i mnogi ljudi, ne samo u našoj Slavoniji, Baranji i Srijemu, mole me doslovce da napravimo jednu objektivnu i necenzuriranu emisiju o afričkoj svinjskoj kugi i posljedicama koje su uslijedile i koje će tek uslijediti za našu hrvatsku državu, a naročito naše ljude koji žive na istoku, koji se izgleda namjerno prazni, a dugoročno Hrvatska i Hrvatice i Hrvati ostavljaju se na milost i nemilost uvozničkim lobijima, globalističkim centrima moći i bit ćemo gladni, vidjet ćete. A možda dolazi i svjetski rat. Ovo nije širenje teorija zavjere, a ja sam nasuprot onome što bi priželjkivali veliki stručnjak za veterinarstvo Andrej Plenković i njegova svita, u Bujicu večeras doveo čovjeka koji ne smije nigdje drugdje gostovati. Doveo sam čovjeka koji je još prije 2 ili 3 godine upozoravao na sve ovo što se danas događa i maknuli su ga. Smijenili su predstojnika odjela za virologiju Hrvatskog veterinarskog instituta. Pripremaju mu jedan nepravedni politički pravosudni progon i sad je s nama u studiju Bujice doktor znanosti, čovjek koji je dakle bio jedan od glavnih ljudi na Hrvatskom veterinarskom institutu, gospodin Tomislav Bedeković. Gospodine Bedekoviću, dobrodošli u Bujicu. Hvala vam prije svega na hrabrosti što ste došli uživo braniti istinu. Dobro večer, hvala vama na hrabrosti što ste me pozvali. Idemo sad odmah na uvodni prilog koji će zapravo bez cenzure pokazati svima vama ono što druge televizije u udarnim terminima navečer smatraju da im treba dati eto prostor od 30 sekundi, minutu ili dvije, a vi ćete sad bez cenzure vidjeti kako je ustala Slavonija i kako će se taj bunt najvjerojatnije proširiti na cijelu Hrvatsku. Unatoč selektivnom izvještavanju medija pod kontrolom vladajuće partije i svojevrsnoj cenzuri koja već 4 mjeseca vlada kada je u pitanju takozvana afrička svinjska kuga, bunt slavonskih seljaka je ipak na pomolu. A ubijanje hrvatskog istoka slobodni i vrijedni ljudi namjeravaju zaustaviti konkretnim akcijama, pozivajući narod na otpor. Idemo dalje sa našim prosvjedima i to će biti oluja svih oluja. Veliki prosvjed ogorčenih seljaka koji je ovoga vikenda započeo u Retkovcima i nastavljeni u Vinkovcima sigurno neće stati. A mogao bi se proširiti ne samo na cijelu Slavoniju, već i Hrvatsku. Da budemo željni naših domaćih delicija, stoljetne tradicije naših pradjedova, djedova, naših očeva. Mi danas, nažalost, smo željni kobasice, željni smo vidjeti, ajde, još danas i nekako i funkcionira. A što ćemo na godinu? Što ćemo na godinu za Uskrs? Kao Jerinci, kao Hrvati, kao Katolici, kad budemo trebali nositi u crku na svećenje, što ćemo staviti u kotlušu, odnosno u raniju parizer i rižu i to nositi u crku da se to posvjeti, jel? To ne razumijem. Niko od nas ne razumije tu politiku ove vlade. Nepregledna kolona traktora od Retkovaca do Vinkovaca govori više od 1000 riječi o tome što zaista slavonski stočari, ratari, ali i svi ostali građani misle o odlukama i mjerama Plenkovićeve vlade, čiji cilj, po mišljenju prosvjednika, nije sprječavanje širenja afričke svinjske kuge, već nerazumno uništavanje hrvatskog stočarstva i konačna prodaja Slavonije, te stavljanje Hrvatske u potpunu ovisnost o uvozu hrane i kolonijalni položaj spram Brisela. Sinoć smo bili svjedoci jednog događaja u Ivanku gdje je gospodin imao svinje koje je trebao
Pejat klaonići da mu naprave uslužno klanje. Međutim, od Cerne, Vinkovaca, Vukovara, ne znam gdje sve nije bio, nije mogao naći klaonicu koja bi mu to odradila. Gospodin je sinoć u Ivankovu sam zaklo te svinje. Razumijete, susjeda ga je prijavila. Bilo je i policija i veterinari i sve skupa je bilo. Na kraju smo uspjeli ishodovati nalog za ulazak u dvorište, nalog za odnošenje mesa, ali ono što je najžalostnije, toga svega skupa, što ovu zimu iz tog dimnjaka nećemo gledati dim, nećemo ga vidjeti, ali na kući uredno danas naljepite papir, prodajem svoju kuću. To je ta svinjska kuga koja se zove da se Hrvatska Slavonija, da se raseli. I dok središnja vlast nemilosrdno gazi Slavoniju, uz našeg je seljaka čvrsto stao Domovinski pokret, nakon čega je uslijedio rat priopćenjima s Plenkovićevim HDZ-om, koji je ponovno prokazan kao nenarodna i elitistička partija pod kontrolom bjelosvjetskih moćnika i globalista. HDZ-ovci se nisu ni udostojili doći na prosvjed i saslušati što ima reći seljak, a usto su i prozvali Domovinski pokret i povezali ih s nekakvim nadriliječnicima. Prvo, svinje liječe veterinari, a ne liječnici. Ili vi mislite da smo svi mi stoka? Ne znam tko vas liječi. Osim što su se uključili u prosvjede, u Domovinskom pokretu jasno ukazuju na bahatost, nepoštivanje, teror i skandalozne postupke Plenkovićevih poslušnika, koji su si uzeli toliko maha da inspektori i veterinari ulaze ljudima u dvorišta i neovlašteno, bez sudskih naloga, kolju zdrave svinje. Slavonci, uz vas smo svim srcem i nati se Slavonija naša. Ne dajte da vas protjeraju iz naših domova i da vam otmu kruh od usta, a mi ćemo stajati s vama dok nas ima. Za razliku od svih ostalih političkih stranaka, u Domovinskom pokretu od samog su početka upozoravali što se sprema Slavoniji i kako bi Hrvatska na kraju ove hajke mogla ostati gladna. Događa nam se dakle afrička svinjska kuga u situaciji kada smo u mljekarstvu, svinjogojstvu primjerice ispod 50% samodostatnosti. Ljudi iz ministarstva i vlade pri tome se drže administrativnog uređenja Republike Hrvatske, pa se događaju apsurdne situacije da će biti selo pokraj sela, jedno u jednoj županiji, drugo u drugoj, u jednom će se eutanazirati i ljudi će propadati, gospodarstva, tvrtke, obrti i tako dalje, a u drugoj neće. U Hrvatskoj sustav ne funkcionira i da su ljudi, u ovom slučaju Slavonci, prepušteni sami sebi. S druge strane, neumoljivi Andrej Plenković i nerazumna resorna ministrica koja bespogovorno, ignorirajući struku, izvršava političke naloge na štetu hrvatskih uzgajivača svinja. Ne može drugčije završiti nego smrću svinje. Naši pojedini ljudi, seljaci, žive po šupama, a naša vlada i ministarstvo traži da radimo hotele za naše svinje. Mislim da je to jedna velika sramota. Imamo brojne dokaze koliko smo se ozbiljno pripremali. Da se zdrave svinje proglašavaju bolesnim svinjama, da se na ljude, na Slavonce, na Hrvate, da se šalje policija. Zamijete, ja sam bio sinoć do 1 sat, dok to sve skupa nije završilo, to je bilo doista strašno za gledati, strašno za vidjeti čovjeka 71 godinu koji plače, čovjeka u 71 godinu koji prodaje danas svoju kuću i vraća se nazad u Njemačku iz koje je prije 20 i nešto godina kad je doselio i vratio se u svoju domovinu, u svoju očevinu. Danas je nažalost prodaje. To nije moguće. Rekao sam tu kad smo bili gospodinu glavnom državnom tajniku Mladenu Paviću da obustave eutanaziju dok nije pala mrtva glava. Mislili su da nas nema, da će nas uništiti do kraja. Dobra mu je bila reforma Slavonije, Baranje i Zapadni Srijem. Samo se pitam gdje su ti novci završili. Slavonski seljak mora i treba ostati svoj na svome. Mora moći prehraniti svoju obitelj. Mora moći uzgajati svoje svinje i prodavati meso, bez da ga država mrcvari i uništava na svakom koraku, navode u Domovinskom pokretu. I traže od vlade te resornog ministarstva trenutačni prestanak eutanazije svinja, dopuštanje prometovanja svinjskim mesom, dopuštanje svinjokolja i poništenje kategorizacije svih OPG-ova. Nema klanja, nema ničega. Ljudi zovu da se svinje eutanaziraju. Da se pobiju zdrave svinje. Jučer su pobili, ne znam sad točan broj. Uglavnom, agonija se nastavlja. Ovo je dno dna i kraj kraja. Što se tiče mene, ja se borim za svoje mlađe sinove i unučad i ostaću ustrajan do kraja. Ovako nešto da smo mogli doživjeti. I mi kažemo da imamo demokraciju, idemo u pravnu državu. Ako je ovo pravna država i ako je demokracija, ja opet kažem ili sam lud ili nešto mi se događa sa mnom, nisam onda više normalan.
U Hrvatskoj je do sada poubijano više od 40.000 svinja, a zahvaljujući Plenkovićevoj poslušničkoj briselskoj politici, planira ih se pobiti još najmanje 50.000. Tražeći opravdanje za izvršenje još jedne sulude briselske direktive, aktualna vlast pozvala je u pomoć čak i već pomalo zaboravljenu glasnogovornicu zloglasnog korona terora, Alemku Markotić. Mogu samo reći ono što smo govorili cijelo vrijeme tijekom COVID-a, treba slušati struku, veterinarsku struku, prema uputama koje oni daju postupati. Gospodine Bedeković, čuli smo treba slušati struku. Pa zašto su onda vas, koji ste bili dugogodišnji predstojnik odjela za virologiju Hrvatskog veterinarskog instituta, smijenili? Zašto su vas potjerali? Zašto su vam dali otkaz? I je li točno da ste još davno prognozirali da će se sve ovo događati? Pa razlog je u tome jer sam krenuo zapravo i dokazao postojanje veterinarsko-znanstvene interesne skupine u Republici Hrvatskoj. Vidjeli smo na ovoj snimci sada premijera, jel tako? S lijeve strane je bila ministrica Vučković, a s desne strane je bio ko? Ste primijetili? Ministar znanosti. Ministar znanosti, tako je. To su glavni članovi, odnosno ministar znanosti i ministrica poljoprivrede su glavni članovi veterinarsko-znanstvene interesne skupine u Republici Hrvatskoj, a stožerna ustanova im je u tome Hrvatski veterinarski institut. Kroz svoje sudske presude sam ja u prošle 3-4 godine dokazao nezakonito poslovanje Hrvatskog veterinarskog instituta. Znači, sudovi su to potvrdili. Također sam upoznao i ministra Fuchsa i ministricu Vučković sa nezakonitostima koje su provodili na Hrvatskom veterinarskom institutu. Takozvana struka. Nitko od tih takozvanih stručnjaka nije snosio nikakve posljedice, a posljedica svega je naravno da sam ja dobio otkaz. Eto, toliko o stručnosti. Znači, to je razlog zašto sam ja dobio otkaz na Hrvatskom veterinarskom institutu. Gospodine Bedekoviću, kad kažu u Domovinskom pokretu u priopćenju svinje liječe veterinari, a ne liječnici, ili možda eto, ovi iz interesne grupacije misle da smo svi mi stoka. Što vi kažete o tome, o takvoj kvalifikaciji? Pa izgleda da jesmo mi stoka. Izgleda da mi jesmo stoka jer ovo što nam se radi i što se radi u Republici Hrvatskoj i u što sam se ja osobno uvjerio, ja ne vidim nekakve bolje deklaracije svega toga. Ja ne mogu vjerovati da vi ni na jednoj televiziji ne možete dobiti objektivno nekakvo gledište, vi ne možete postavljati pitanja, vi ne možete dobiti odgovore, konkretne odgovore. Znači, ja sad gledam tu afričku svinjsku kugu kao virusolog koji sam radio na Hrvatskom veterinarskom institutu, koji si, što bi rekao Čiro, utvaram da nešto znam o tome. Znači, da vi nemate pravih pitanja. Evo, ja ću postaviti jedno pitanje, ako mi dozvolite, ministrice Vučković. Evo, ona je ovdje, možete je postaviti. Evo, ja ću vas pitati, ministrice, vi ste tvrdili da prvi slučaj afričke svinjske kuge nisu došli od divljih svinja. Da nisu izvor zaraze divlje svinje. Ja vas molim da kažete tko i kako je i na koji način i kada unio te prve slučajeve afričke svinjske kuge, znači u domaće uzgoje domaćih svinja. Ona nije odgovorila na to pitanje. Ne, nije. Ali ako vi znate da nešto nije uzrok ili izvor nečega, onda vjerojatno znate tko je ili što je tome, jel tako? Znači, ona je automatski to isključila. Neće, ja sam prateći i pripremajući se za emisiju vidio da je primjerice u Njemačkoj to bio jedan od, zapravo da je to označeno kao... U Njemačkoj? Pa u cijeloj Europi virus cirkulira u populaciji divljih svinja. A hoćemo sad zašto ministrica se tako brani od toga da to nisu divlje svinje? Zašto? Pa zato jer je kroz godine unatrag, znači na što ja upozoravam od 2019. godine, su utrošeni milionski iznosi na pretraživanje divljih svinja, pri čemu su troškovnici lažno prikazivani, troškovi, o čemu sam izvijestio i USKOK. I dokumentirano sve, znači priložio, obrazložio, da bi sad na kraju došlo da mi nismo uspjeli detektirati virus afričke svinjske kuge od divljih svinja. To je poanta. Znači, ne samo kod nas, nego u cijeloj Europi. Čekajte, vi dakle tvrdite da se iza svega ovoga i uništenja Slavonije dugoročno i hrvatske prehrambene samodostatnosti krije kriminal. Kriju frizirana izvješća i to ste prijavili USKOK-u i dobili otkaz. To sam, da, prijavio sam USKOK-u. Ja to imam ovdje dokumentirano. Znači, evo ga.
Znači osoba... Koji iznosu govorimo? Znači, govorimo o iznosu da vam je gospođa koja je bila sa gospodinom Plenkovićom, znači koja će biti buduća ravnateljica Hrvatskog veterinarskog instituta, odnosno trebala je biti, dok im ja nisam srušio natječaj zbog nezakonitosti, koja je znači u troškovnik jedne pretrage stavila da jedan materijal, jedan dio, jedan segment pretrage košta 106 kuna, a košta 2 kune. To vam je 100 kuna. 2 kune? Da. Znači 100 kuna na jednoj pretrazi. A govorimo o redu veličina 5, 6, 7, 8 tisuća pretraga na godišnjoj razini. O tome zna ministrica Vučković. O tome zna ministar Fuchs. O tome zna Hrvatska veterinarska komora. Ja sam pozvao Hrvatsku veterinarsku komoru da nas sučeli, znači mene i gospođu, i da vidimo. Ništa se nije dogodilo. Ona znači ne smije priznat da su divlje svinje to dovele, jer ne bi mogla opravdati milijune i milijune utrošene na ovo što govorite. Zato jer njima nije interes hrvatsko selo. Šta im je interes? Interes im je samo da maknu Europsku uniju, odnosno Europsku komisiju sa vrata i da njih zadovolje. I da mogu dalje raditi kao što su do sad radili nezakonito. Nezakonito. Znači, hoćemo razgovarati konkretno, hoćemo razgovarati. Razgovarat ćemo konkretno, argumentirano. Znači, oni što rade, znači, tendencija svega je bila da se pretražuju divlje svinje. Zašto se divlje svinje nisu pretraživale na prisutnost protutijela? Vi ste laik, ne znate. Virus u organizmu ostaje jedno kraće razdoblje, je li tako? Nakon što virus prođe, ostanu protutijela. Protutijela ostaju duže razdoblje. Znači, par mjeseci mogu ostati protutijela. To je bila tendencija. Zašto mi nismo pretraživali divlje svinje na prisutnost protutijela? I kako je moguće da mi sad nismo, znači, utvrdili ni jednu divlju svinju pozitivnu, prema mojim informacijama, neću reći jer mene tam već nema, znači, godinu dana, nego sam vidio da je sad u Zadru na jedan pot je sad i divlja svinja pozitivna. Znači, ono što je bila tendencija i što je tendencija u cijeloj Europi, utvrđivanje, znači, u divlji svinja, kada utvrdite, recimo, u Vukovarskoj srijemskoj županiji, onda kreću mjere. Prije nego što dođe virus u domaće uzgoje. Onda kreću mjere, onda veterinarska struka radi. Onda se zatvaraju objekti, onda se postroži sve. Da ne bi taj virus uopće ušao u domaće uzgoje. Dajte mi recite, u vrijeme ptičje gripe nastradale su kokoši u dvorištima, a divlje ptice su širile. A divlje ptice, zato, jer je njima bitno zadovoljiti Europsku uniju. Ako vi sad eutanazirate svinje, jel tako? Ako nema svinja, neće biti ni afričke svinjske kuge. Ne treba vam tu znanost, ne treba vam tu doktorati. Jel tako? Jel se slažemo s tim? Znači, lako je biti takav stručnjak, dođemo, eutanaziramo sve i maknemo. Pa u ostalom, ne znam, jeste pratili bivši čelnik uprave za veterinarstvo, gospodin Agičić. Znači, nije sad samo ja. Gospodin Agičić je dio struke koji je u mirovini. On je isto kritizirao eutanaziju svinja. Kako je afrička svinjska kuga se sad uopće pojavila u Hrvatskoj? Vi tvrdite da zapravo nemamo odgovor na to pitanje. Pa jel imamo? Mislim, zašto nisu bile na snazi neke mjere opreza, barem, kada je ta bolest bila u Srbiji i takozvanoj Republici Srpskoj? Trebale su biti. Na papiru su one bile mjere opreza. Na papiru? Na papiru. Na papiru. Ali gledajte sad paradoks. Ja sad opet vas, znači, oni govore o biosigurnostima. Mislim, mene je zaprepastila sad izjava ministrice koja kaže da je kategorizacija, ne znam, neću sad krivo reći kako je rekla, najveći, najbolji posao koji su napravili. Hoćemo razgovarati o kategorizaciji. Izvolite. Šta se radi kod kategorizacije? Vi ste dali ovlaštenim veterinarima da dođu, recimo, kod vas, kod mene i utvrde ono što vi imate. Znači, koje vi imate biosigurnosne mjere? Za to ste potrošili, ne znam, 50-60 miliona kuna. Znači, vi ste s kategorizacijom utvrdili ono što je. Znači, što postoji. Znači, ništa vi niste s tim napravili. Jel shvaćate? Vi niste poboljšali biosigurnosne mjere, nego ste samo utvrdili ono što je. Pa u ostalom, jedna od djelatnica Ministarstva poljoprivrede 2019. na veterinarskim danima skreće pažnju upravo na to, na niske biosigurnosne mjere. Znači, pazite, znači 2019. godine se već sumnjalo i planiralo. Pa ne, znalo se to. Pa ne, znalo se to. Pa nije da se ne zna. Pa nije... ste vi prvi put progovorili o tome? 2019. sam počeo ukazivati na nezakonitosti na Hrvatskom veterinarskom institutu. I nitko ništa? Ne. Recite nije baš nam... niko ništa. Tužili su me par puta i tako. I otkaz. Ja kad je bilo ovaj koronavirus, neću sad ljude usporediti sa svinjama, jer to i onako vlada radi prema nama, dajte to sa testovima. Ima li ovdje možda i nešto sumnjivo sa testovima na afričku svinjsku kugu? Ja, gledajte, ja osobno, ja nisam pobornik teorija zavjera, ja ću pustiti svim
gledateljima da sami zaključim. Pa vi međutim, ste bili predstavnik odjela za ekologiju. Ovako, mi smo donedavno, prije nego što je izašao zakon o zdravlju životinja, koji je izašao, mislim, da krajem 2020. 22. Prije toga smo imali na snazi pravilnike. Pravilnike o svinjskoj kugi, pravilnike o dijagnostičkim pretragama i sve dalje. Oni su sad to navodno se pozivajući na direktive. Nemojte zaboraviti, direktive Europske unije su smjernice. To ljudi, znači oni... Nisu obvezujuće. Ne, nisu obvezujuće. Hoćete primjer? Hoćete jedan primjer, znači što kad govorimo o veterinarstvu. Bolest kvrgave kože u Republici Hrvatske, 2015-2016. Sukladno europskim direktivama, zabranjeno je cijepljenje protiv te bolesti u Republici Hrvatskoj. A mi smo ipak proveli to cijepljenje. Mi smo ipak proveli to cijepljenje kako bi zaštitili domaći stočni fond. Ja sam onda bio na čelu, znači, i odjela za virologiju i drugi ljudi su bili u upravi za veterinarstvo. Dajte mi, recite... Kako je to bilo moguće? Evo, ja vas to sad baš... Eto, vidi. I dajte mi, recite, vas su smijenili i sad napadaju Penavu radi plakata, daju ga radi HOS-a, radi za dom spremni, radi kolone sjećanja. A digli su se na noge kad je rekao kako je moguće da u nekom selu s većinski srpskim stanovništvom koje glasuje za Pupovca nema svinjske kuge, a par kilometara dalje u selu gdje je većinsko stanovništvo većine narodne, to je hrvatski narod, tu ubijaju svinje, neće biti čvaraka, neće biti ničega. Znači, ubiju sve u 3 kilometara ovdje je hrvatsko stanovništvo, ovdje ništa. Kako je to moguće? Ima li to možda veze s time da je paralelno sa otkazom vama u upravno vijeće instituta imenovan netko u kvoti SDSS-a? Evo, recite mi. Da li je moguće? Vjerojatno je moguće, koji sve. Ali ajmo činjenice iznijeti. Znači, činjenice su sljedeće. Ministrica, znači pokazao sam vam i osobno, imam dopis, ministrica zna da statut koji je temeljni akt Hrvatskog veterinarskog instituta, da on od travnja više ne vrijedi, je li tako? Ona to zna. Znači, vidio to sam te dokumente, ste nam prezentirali. Znači to nije problem. Uostalom, ti svi dokumenti su na USKOK-u. Ministrica od travnja ne imenuje nikoga kao člana upravnog vijeća u Hrvatski veterinarski institut. Znači travanj prije prvog zabilježenog slučaja. Tako je. Dobro. Znači, mi imamo prvi zabilježeni slučaj. Nakon toga, nedugo, ministrica imenuje gospodina Tankosića kao člana upravnog vijeća Hrvatskog veterinarskog instituta, koji je po profesiji, koliko znam, neću sad, nisam 100% siguran, ali mislim da je diplomirani ekonomista. Ekonomist. Ekonomist. Znači, njega imenuje kao člana... Ekonomista u upravno vijeće veterinarskog. Toliko o struci. Tako je. Eto. Ali, vrlo zanimljiv detalj. Čije stranke član? Po čije kvoti je došao? Koliko sam ja uspio saznat, on je iz SDSS-a. Iz članke... I on je imenovan nakon pojave... Nakon pojave afričke svinjske kuge. Kako vi kao stručnjak, jer vi niste ekonomist, ali kako vi kao doktor ekonomskih znanosti tumačite to da nakon što je SDSS-ovac imenovan u vijeće, po nalogu HDZ-a, naravno, i ministrice HDZ-ove, da nema svinjske kuge afričke u selima hrvatskim, svećinskim, srpskim stanovništvom u okolici Vukovara. Kako je? Evo, vi niste ekonomist, ko Tankosić. Nisam ali kako vi kao nisam doktor... ekonomist i ne znam šta će on raditi u tom upravnom vijeću. Kod nas je sve moguće. Ovo je Republika Hrvatska. Kod nas je moguće. Znači, evo, ja gledam ovdje i premijer i njegovo stalno pozivanje na zakon. Oni krše zakone. Pa ja sam njima dokazao da je Hrvatski veterinarski institut prekršio hrpu zakona. Ko je? Znači, prekršili su znači statut Hrvatskog veterinarskog instituta i po samom tom ravnatelj koji je onda bio trebao je dobiti otkaz i trebao je biti smijenjen od upravnog vijeća. Pa neće ih oni smjenjivati. Pa oni svi imenuju i sami sebe. Ja sam trenutno na sudovima gdje pokušavamo sporiti opće takvo imenovanje članova upravnog vijeća. Pa vi imate Ustav Republike Hrvatske, članak 55, koji vam kaže da svako radno mjesto i svaka dužnost u Republici Hrvatskoj mora svima biti dostupna pod jednakim uvjetima. Kako je meni dužnost člana upravnog vijeća bila sad dostupna kao i gospodinu Tankosiću? Zanima me šta će reći Visoki upravni sud. Zanima me šta će reći Ustavni sud. Zanima me šta će reći Europski sud za ljudska prava na sve to.
Pa oni imaju, oni su napravili sustav. Vi imate sustav, oni rade šta hoće. Pa nije to sad afrička svinjska kuga. Pa vi imate, ne znam, jeste gledali, jeste pratili kod gospodina Lukača šta je bilo sa jajima. Pa ja sam, pa znači ja sam bio na institutu, pretrage, dio pretraga, karantene kad se ulazilo, znači kad je to bilo još dok nismo ušli u Europsku uniju, nisu se odrađivale. A pisali su se nalazi. Ja to sad tu govorim, USKOK-u sam sve to rekao. Čekajte, nisu se odrađivali nalazi? Ne govorim za afričku svinjsku kugu, govorim za neke druge pretrage. Tako je. A dajte mi komentirajte, vidjet ćemo sad, kako izgleda ta dezobarijera na Institutu za afričku svinjsku kugu. Da vidimo, ja sam mislio, gospodin doktor, da je ovo stanica za tehnički pregled vozila. Ajmo ovako sada. Ministrica Vučković veli da treba vjerovati struci. Ja vas sad pitam, koji Hrvat nakon ovoga može vjerovati struci? Ja ću vam objasniti zašto. Ovo nije stanica za tehnički pregled vozila. Ne, nije. Ovo je izlaz iz Hrvatskog veterinarskog instituta. Ovo je dezobarijera. I nije ni autopraona. Ne, nije. Aha. Koja je postavljena nakon što sam ja na to skrenuo pažnju, neću reći na sad na jednoj drugoj televiziji gdje su me srezali. Ko vas je srezao? Pa nisam ja. Vi ste u interesu zdravlja građana to rekli. Gdje su vas srezali? Na N1 televiziji. Pa to je Šolakova televizija. Ja sam išao uživo i to je... Zašto ova dezobarijera? Bravo, bravo, Ladišiću, aplauz. A šta je sa interesima zdravlja građana? Ali gledaj, ajmo sad... Srezali su tako, ali ajmo argumentirati. Ajmo ponovo slika da vidimo. Pratite. I sad tu dezobarijeru, prema mojim informacijama, znači to je upravo Lorena Jemeršić rekla da se treba staviti, jer je nije bilo. Hrvatski veterinarski institut koji pretražuje na virus afričke svinjske kuge, pa čuli ste kako je virulentan, kako je opasan taj virus. Jeste čuli? Mm-hmm. Treba sve svinje eutanazirati. A vi na Hrvatskom veterinarskom institutu niste imali dezobarijere. Ja sam na to skrenuo pozornost, stavili su dezobarijeru. E sad, problem je vjerojatno malo, što ne znam, vjerojatno nije, gospođa nije bila dobra iz fizike ili matematika joj ne ide. Pa vi kad dođe ovdje kamioni, šta mislite, je li ovo dovoljno veliko da cijela guma prođe kroz ovo? A možda ko onom videu iz Amerike, znate, možda će roknut nadvožnjak. Mislim, ako uzmete ali, koliko... Ali da pita ekonomista Tankosića, možda on zna. Možda on zna, da. Možda on zna. Eto, ali gledajte, centar Zagreba, Savska cesta, radite sa živim virusom. Hrvatski veterinarski institut, ministrica poljoprivrede treba slušati struku. Pa ako je virus toliko opasan, o čemu mi pričamo? Je li opasan za ljude? Je li ta svinjetina koju jedemo opasna? Ako ja se sad najedem kulena... Ne, neće vam biti ništa. Ja ću vam reći još nešto. U najvećem postotku slučajeva izvor zaraze su druge žive životinje. Mene još uvijek kao stručnjaka, mislim, interesira i ja želim taj odgovor. Evo, ja pozivam seljake iz Slavonije. Neki ministrica samo to odgovori. Ako ne zna odgovoriti, pa neka da ostavku. Pa nek se ne blamira više. Nek se ne blamira više, znači, jer ona može tak razgovarati sa nestručnim ljudima. Vjerujte mi, ali evo ja ju pozivam, nek dođe, pa idemo razgovarati stručno. Idemo razgovarati argumentirano. I ministra Fuchsa, pa i u konačnici i gospodina Plenkovića. Evo, dajte da vidimo, gospodin doktor, da vidimo sad, kad su bili u srpnju, u Slavoniji, mislim u Otoku, onda je došao veliki znalac, jer on govori, znate, važno da bi znao ove stvari koje priča doktor znanosti sa Veterinarskog instituta, ali važno je ljude fascinirati da znaš jezike, jer ako znaš jezike, onda znaš sve i o afričkoj svinjskoj kugi. Evropa je naložila da se kupi taj lijek u suzbijanju svinjske kuge. Nema, ima ga. Ali vlada Republike Hrvatske odbila taj lijek. Zašto? To je u cilju nekome da se mali seljak, mali poljoprivrednik uništi. Kad se korona mogla iskorijeniti, može i kuga. Znači, mislim, evo, ja imam podatak, o tome i zna da je pravi podatak. Dobro, ja takav podatak ne. Samo malo, molim vas jednu stvar. Ljudi, nije ovo prva situacija gdje imamo nekakvu bolest, gdje imamo hrpetinu dezinformacija u eteru. Evo vam, ministar znanosti. Jel se liječi afrička svinjska kuga? Ne. Ima li cjepivo? Ali kako vi znate... Samo sekundu, čekajte malo. Ovo kad je napravljeno... Samo se liječi u Austriji. Ne liječi se svinjska kuga, niti se cijepi. Zabranjeno izreći to liječenje. Kako se liječi u Belgiji? Ne liječi se ni u Belgiji, isto tako išlo. Ja ne znam odakle se vi to informirali. Gdje vi nalazite te izvore? Sjetite se. Nemojte ljudi podilaziti dezinformacijama.
čine vas nervozni, mislite da će neko od nas imati negativnu agendu prema hrvatskim poljoprivrednicima. Pa što je ovo? Ali to čini... Ko je ovo? Ma koji vi to činite u pravosti? Zašto bi to druga kategorija. Jedino Todorić, Čevki su nas napravili farme su treća. Znači, mi smo prvi ti na spisku. To su propisi koji vrijede za sve. Ali kako možete uzeti svinja? Kako mi možete uzeti svinja ako su mi zdravi? Ajme mi recite kako. Ali druga sam kategorija, znači prvi sam na spisku. Svi smo kategorija. Svi smo svi druga kategorija 2019. To je ništa zatvorena ured. A ja bih ministrice, samo molio jedno, u obitelji. Ako dida ima rak, jel cijelu obitelj pokoljenje treba pobiti da bi ta kuća ostala prazna da bi on dobio? Ili se taj čovjek izliječio, ostali dalje žive, privređuju hranu i svoju unuća da bi preživjeli? Pa šta ćete s nama napraviti? Zapitajte se samo. Od čega ćemo mi živjeti našu unuća hrani? Dakle, ovdje su veterinari iz cijele Hrvatske u ovom trenutku. Ali su proti nas, gospođo ministre. Nisu. Sagledat će se svako gospodarstvo. Ali nemoj da samo odneti svinje dok se to ne sagleda. Sagledat će se svako gospodarstvo. Znači možemo se onda možemo se suprostaviti da kažemo nije rekategorizacija ako mi sutra dođu po moje svinje. Da držim vašu riječ. Sagledat će se svako gospodarstvo. Zvao sam veterinara kada ne mogu ništa sa više napraviti. Neće. Hoćete vi me to dati napisano da mi ne mogu svinje? Svako će se Drenovcima dolazi u 9 sati na posao. Pazite, samo da ja ću iskoristiti priliku. Jučer sam razgovarao s nekima od vas. Situacija je teška. Da, ali još jedno pitanje. Evo, samo jedno digresija, odnosno, Kosovski Podgrad se mene se to dogodilo, zaista nije bilo barijera. Iznosili su svi. Nije to išlo na dobro. Znači, raznela se kuga iz Podgraca. To je, su krivi isključivo veterina. Nemojte reći da nije. Znači, ako barijere moraju biti na ulazu u gospodarstvu, morali se zatvoriti Podgraci. U Vrbanju je bilo 95. godine. Kuga obična, nije bila afrička, ali slušajte, zatvorili su Vrbanju, postavili barijere i nije se maknao. Pobili su što se pobili. Znači, nemojte reći da je u redu bilo da se izvlačile bolesne svinje na glavnu prometnicu. Pa imamo snimke. Nemojte ministrice reći da niste bile. Znači, ja vam se zaklinjem da je tako bilo. Izvlačili su na glavne prometnice. Dobro, provjerit ću. Tovar je u auto. Nisu se nijedno dezinficirali ni raspremili veterinari. Ali ulaze od dvorišta do dvorišta. Mobilizirana je cijela Hrvatska. Provjerite samo. Provjerite, vi to dobro. Ajmo zaključiti. Razumijeli smo poruku. Tu smo uz vas. Biće kompenzacije. Oni će raditi po propisima. Marija će vidjeti sve što može u okviru zakonitih propisa. Znači da ne damo svinje dok ne bude napravita treća ili četvrta. Gdje se može napraviti ovo što ste vi rekli. Mogu ja jedno pitanje? Kompenzacije, to je to. Svinjska kuga nije štetna za ljude. Nije. Zašto mi svoje zdrave svinje ne smijemo sebi u duboki zakon? Ne. Zašto ne možemo? Najprije nego što se pojavila svinjska kuga u Hrvatskoj, s obzirom na epidemiološku sliku drugih država, mi smo već 10. lipnja, znači prije pojave, 16 dana prije potvrde, izdali naredbu koja je objavljena u Narodnim novinama u kojima se zabranjuje klanje na vlastitom gospodarstvu kategorijama 0, 1, 2. Čekaj, vi ste zabranili prije nego što se pojavila kuga. Klanje na vlastitom gospodarstvu tamo gdje se ne udavljaju. Evo, Režija, dajte da vidimo ono, da podsjetimo gospodina Plenkovića. Kaže da će provjeriti jel su bile svinje onako vani, uz cestu. Pa da vidimo jesu bile, da provjeri preko bujice jel gleda. Ali, evo, dajte komentirajte. Kako je moguće najaviti par dana, odnosno što kad u lipnju su rekli da će biti? Kako? Pa oni su krenuli sa tim, velim, opet tom kategorijom. Navodnom kategorizacijom, ali ja ću opet, kao ako mi dozvolite, kao stručno jedno pitanje postaviti samo kako je moguće da i dalje je dopušteno držanje svinja na otvorenom u kategoriji 4. Pa evo ja pozivam ove seljake iz kategorije 0 i 1 nek prebace se u kategoriju 4.
nek stave navodno te dvostruke ograde i onda će spriječiti zapravo kontakt divljih svinja i domaćih svinja i više neće biti mogućnost unosa virusa. Pa dajte, molim vas, ljudi, pa nemojte, pa ja ne znam ko to radi i ko to njima sugerira. Znači, vi i dalje imate da je dopušteno držanje kategorije 4, znači gdje su svinje držane na otvorenom. Mora imati dvostruke ograde, je li tako? Pa čekajte, pa, ali virus se širi i mehanički sa krpeljima, preko drugih nekih posrednika. Pa to ne može niko pravda da je veća vjerojatnost da će virus ući u nekakav objekt, ma kakve god on bio sigurnosne mjere ima, nego kod svinja koje su držane na otvorenom. Dajte mi recite, zašto su zaražene svinje eutanizirane u dvorištima kad se na taj način preko njihove krvi, navodno, virus može završiti u tlu i tamo se također zadržati godinama, tako govore neki koji to znaju. Pa ne tako neki koji znaju, nego to su napisali upravo naše Ministarstvo poljoprivrede u programu za suzbijanje afričke svinjske kuge i kontrole za 2023. Znači, oni navode kao tlo, kao mogući izvor infekcije. Pa vidjeli ste ovdje gdje stoje svinje vani i gdje zapravo natapaju to tlo sa ekskretima i sekretima. Znači, a ministrica kaže da su to dezinficirali. Pa to vam samo govori da oni ne znaju šta rade. Oni ne znaju šta rade i ne znaju uopće šta su htjeli s tim postići. Ja vam opet govorim, tendencija svega. Afrička svinjska kuga postoji u Europi. Znalo se da postoji u Europi. Znalo se da će doći kod divljih svinja u Hrvatskoj. Ali mi nismo htjeli raditi serološke pretrage, odnosno nitko to takozvane struke nije sugerirao, možda ministrici, a možda i nisu htjeli raditi, da ne bi detektirali afričku svinjsku kugu divljih svinja. Jer onda imate problem prema Europskoj uniji puno veći. Puno veći je problem suzbiti afričku svinjsku kugu divljih svinja. Osim toga, kako će opravdati one milijune koje ste prijavili USKOK-u? Ne znam kako će opravdati, ali to nije ni bitno u Hrvatskoj. To su sve omaške, to su sve nekakve stvari koje se eto tako događaju. Pa vidite šta oni pričaju. Oni mogu govoriti šta god hoće. Znači, oni govore šta god hoće, argumenti su sljedeći. Ja ću postaviti jedno pitanje, vrlo bitno. Za prvi slučaj dijagnosticiranja afričke svinjske kuge u Republici Hrvatskoj, zašto to nije napravljeno onako kao što je trebalo biti napravljeno? Odnosno, postavljam pitanje, da li je to potvrđeno sa nekom drugom metodom? Znači, oni mogu, ministrica može tu pričati, struka kaže, struka ovo, struka. Međutim, ovdje je preporuka crno na bijelo i Europskog referentnog laboratorija za afričku svinjsku kugu, koji kaže, kod prvog izbijanja u nekoj zemlji, vi to morate potvrditi sa dva različita neovisna testa, odnosno morali bi potvrditi sa tim PCR-om, molekulskom tehnikom i izolacijom virusa. Znači, sa dvije metode, jer taj test koji je taj qPCR, on vam može dati lažno pozitivnu reakciju. To nije ništa. Oni koriste, znači, samo jedan test? Prema mojim dostupnim informacijama, što sam ja dobio, samo jedan test i na temelju toga su oni proglasili pozitivno. Ja, ali ajmo reći, ja ne dovodim u pitanje da je taj test možda točan. Međutim, opet velim, zakonska, odnosno legislativa je takva da vi to morate potvrditi. Pa to je stručnost. Gospodine Bedekoviću, pogoduje li se ovdje možda nekim uvoznim lobijima, velikim igračima, svjetskim igračima da se uništi slavonski hrvatski seljak, da moji kumovi iz Zadra ne mogu doći ove godine doći tamo u Slavonski Brod, kupiti svinju, odnijeti. Znači, tu se uništava cijela Hrvatska i Dalmacija koja kupuje u Slavoniji. Želi li ovdje netko da, recimo, kupujemo pršute, ne znam, otkuda, da kupujemo meso iz Argentine, Latinske Amerike ili da kupujemo od Bill Gatesa lažno meso? Ja ne znam što oni žele, međutim, opet postavit ću protupitanje. Pa koji je bio smisao te kategorizacije? Pa vi ste etikirali ljude, znači stavili naljepnice doslovce. No, vi ste već onda, kad ste stavili te kategorije, odredili tko će morat, ajmo reći ružno, otići, maknut se. Pa nije to slučajno. Znači, i potrošili hrpu novaca na nešto što je skroz beskorisno. Pa zar ne mislite da bi bilo možda bolje da je tih, ne znam, 40, 50, 60 milijuna kuna, da je to dano seljacima da poboljšaju svoje biosigurnosne mjere?
Ali dajte reći šta bi onda radio Grlić, Radman i Agroproteinka. Šta nam o tome možete reći? Ja sam naime čuo iz izvora bliskih prosvjednicima da nameravaju i zakrčiti ulaze u Agroproteinku i da neće baš dopuštati. Pa ja ne bi, evo recimo, ja njih pozivam da probaju ipak zašto. Jel to vladi koristi kad vidite na nekakvo prosvjede nasilje, to njima koristi. Nije ovo nasilje, ovo je demokratski. Ne, ali recimo zatvaranje i tako nešto, ajmo reći. Ali zašto ne pitati, recimo, možete pitati. Zašto ne pitati, recimo, da li Agroproteinka ima studiju utjecaja na okoliš? Jel ima? Pa ne znam. Idemo ih pitati. Pa ima toliko divni... Njušim odgovor nema, ne bi vidjeti. Ne znam, ja pitam, ali ajmo vidjeti to. Šta još da pitamo? Ajmo još pitati, znači ajmo vidjeti sve druge dozvole propitkivati kao što ja propitkujem. Ajmo svi propitkivati. Zašto nitko od seljaka kada nije dobio nalaz na afričku svinjsku kugu, zašto nije to pitao? Zašto nije uložio prigovor Ministarstvu poljoprivrede? Zašto nije išao na upravni sud? Pa idemo ići. Možda ih je Pavić muljao s nalazima. Pa ne znam da li je muljo s nalazima, ali vi ne možete doći nekome da mu niste dali nalaz. To nije stručno. Ministrica kaže da treba biti stručno i da struka funkcionira. Pa ta ista ministrica na moj upit da tko njoj obavlja poslove, povjerene poslove na Hrvatskom veterinarskom institutu, ona kaže da oni nemaju tu evidenciju. A kome ste ono rekli da sad štela mjesto šefice u institutu Andre Plenković? Koliko sam upoznat sa informacijama, Loreni Jemršić. Ona je trebala biti ravnateljica. Zašto je baš ona njegov izbor? Pa ona je slučajno voditeljica laboratorija za afričku svinjsku kugu. I to sad će biti nagrađena da bude šefica instituta. A i SDSS. Trebalo je. Je li ova bolest slučajno možda dio nekog šireg plana za kontrolu nad proizvodnjom hrane u Hrvatskoj? Pa vi morate znati jednu stvar. U trenutku kada se krenulo u samoj Europi, kada se krenulo sa tim da vi težite tome da vam stada budu slobodna od bolesti, znači free, vi ste došli u tu poziciju da ste ovisni o nekome. To vam mora biti, znači nije to danas do sutra, znači da vi niste težili tome, recimo da smo mi nastavili cijepiti protiv klasične svinjske kuge, da smo mi, životinje se jednostavno prokuže sa virusom, znači imate neki, ajmo reći, pomor, nakon toga to jednostavno krene u nekakvoj, smiri se, nekakvu normalnu fazu. Ali u trenutku kad ste vi, znači mi moramo biti prema Europskoj uniji, znači morate biti slobodni od svih bolesti. I vi onda imate te alate da kada vam se nešto pojavi, da jednostavno to morate eutanazirati. To je jedno, znači nije to sad proces od mjeseca. Ali ubija zdrave životinje. Pa zašto? Jer oni ne znaju šta bi radili drugo. Znači, oni su bili po zakonu to epidemiologije. Mene zanima taj dokumenat. Evo ja molim isto seljake kad odu tamo, kod ministrice, nek traže taj dokument o epidemiološkom istraživanju i dokument koji su oni poslali Europskoj komisiji. Mene to zanima. Znači, vi mislite da oni obmanjuju Europsku komisiju iz cijelog niza razloga? Pa ne znam, ali zašto ne da dokument? Da. Zašto ne da dokument? Šta je tu tajno? Šta je sad tajno od kud je došao taj prvi slučaj virusa? Šta je sad tu tajno? Pa iz nekog razloga je tajna. Nije, ne bi smjelo biti tajno. Ne bi smjelo biti tajno. Ne bi smjelo biti tajno. Dajte da vidimo, evo, da nam ne kažu da živimo u prošlosti, jer mi se bavimo aktualnim stvarima radi budućnosti. Doduše, nije riječ o afričkoj, ali je riječ o svinjskoj kugi. I 1943. u nezavisnoj državi Hrvatskoj su se znali riješiti svinjske kuge na istim prostorima. Tad je Hrvatska bila i veća, a dokumente o tome je u Sarajevskom arhivu otkrio istraživač i publicist gospodin Šola. Pogledajte. Danas smo svjedoci pojave svinjske kuge, ali evo možemo reći na temelju arhivskog istraživanja da svinjska kuga nije samo kuga koja se pojavila u ovo vrijeme, ona se pojavila i ranije. Tako da na temelju dokumenata koje smo našli u arhivima možemo vidjeti da je svinjska kuga pojavila se 1943. na gotovo istim prostorima kao i danas, to je Slavonija i Srijema. I iz tih dokumenata koje smo našli možemo vidjeti da pristup rješavanju te bolesti, te epidemije nije bila eutanazija, nego da je bilo cijepljenje cjepivom koje je proizvedeno u to vrijeme u Plivi
i kojega, nažalost, po tim dokumentima možemo vidjeti da nije bilo u dovoljnim količinama, ali evo, vlasti su uglavnom u to vrijeme snalazili se kako su znale i uglavnom, eto, cijepile su te svinje da bi, eto, na kraju se one izliječile i mogle se koristiti u prehrambene svrhe. Čuli smo za gospodina Šolu, naravno, nismo sad mi tu manipulatori, u Bujici se ne manipulira. Nije riječ o afričkoj, ali je riječ o svinjskoj kugi. Ali to je bilo jedno ono ratno vrijeme, ono pa su ljudi znali kak raditi. Ali tad se izgleda slušala struka, a danas ne. Pa gledajte, ono vrijeme smo mi znači, imali i svoje zavode koje su proizvodili određena cjepiva. To vi morate znati. Znači, danas mi to nažalost više nemamo. Znači, mi nemamo. Vi možete znači, od svakog virusa, odnosno većine virusa koje vi možete izdvojiti, možete ga kroz određene postupke oslabiti, zatim aplicirati životinji i jednostavno potaknuti imunološku reakciju da ona stvori imunitet. Mi, nažalost, više takvih institucija nemamo znači, u Republici Hrvatskoj, niti to radimo. Ono što sam vas također htio sam vas pitati zapravo nastavno na onu poznatu uzrečicu da onaj tko proizvodi hranu i kontrolira njezinu proizvodnju, on kontrolira zapravo ljude. Šta u tom kontekstu možete reći o agendama koje proizlaze iz, ne znam, Green Deala? Evo, sa osvrtom na situaciju u Nizozemskoj gdje se ide izravno na uništenje farmera, gdje ide se gaziti sve ono što se stoljećima gradilo pod izlikom koja meni kao laiku zvuči glupo, da krave zagađuju okoliš jer ispuštaju previše CO2. Evo, mislim, meni to zvuči glupo, možda sam ja budala, ali dajte, vi ste doktor veterinarskih znanosti, jer zaista krave uništavaju okoliš ili ispuštaju previše CO2? Pa mislim da ne. Mislim da ne. Vi ste znanstvenik. Jesam znanstvenik, ali nisam proučavao da li krave... Ali ne znam, Aleksandar Soroš bi rekao da da. Ne. Vjerujte mi da nije, najvjerojatnije nije problem u kravama. Međutim, ono što je indikativno meni, znači, je to što vi zapravo o tome u Nizozemskoj niste mogli gotovo nigdje to naći ni vidjeti. Niti te prosvjede poljoprivrednika, niti ništa. A događali su se? Događali su se. I to je žestok. Znači, ako vi u današnje vrijeme niste mogli doći do tih informacija i to vidjeti, to vrlo, vrlo puno toga dokazuje i upućuje na puno toga. Ne? Na šta vas upućuje to? Pa upućuje da se sve radi ipak sa nekakvom namjerom. Ne? Da se ipak radi sa nekakvom namjerom, a dokaz vam je zapravo vi samo što morate imati je zapravo nekakve podložne, ajmo reći, ljude u pojedinim zemljama, pa što, kao što imate kod nas. Znači, da je interes vladi Republike Hrvatske, stvarno Republika Hrvatska i seljaci znači u Slavoniji dole, pristupili bi problemu drugačije i riješili bi taj problem na drugačiji način. Znači, ovo što oni govore, ok, ja shvaćam, ljudi nisu poznati sa tim i njima to izgleda možda čak donekle i uvjerljivo. Međutim, evo ovih par pitanja koje sam ja postavio, na koje, vjerujte mi, nitko od njih, pa ni premijer, neće dati odgovor. Odnosno, što sam ja rekao, zašto Ministarstvo poljoprivrede nema svoj zavod za dijagnostiku bolesti? Znači, što zakon upućuje na to? Kako je moguće da ministrica ne zna? Ona ne zna tko njoj obavlja poslove veterinarstva na Hrvatskom veterinarskom institutu. Ekonomisti. Ali ministrica kaže da sustav funkcionira. Ne možete biti kontradiktorni. Ne možete govoriti da sustav funkcionirate, a ne znate ko vam je u sustavu. I zaklinje se u struku, a evo, stručnjaka se daje otkaz. Daje se stručnjacima koji propitkuju. Imate troje djece, mlad ste čovjek. Kako je vaša obitelj primila? Troje male djece imate, ali ne date na svoj znanstveni integritet. Kako je vaša obitelj primila to sve? Kako kolege? Kako prijatelji? Pa ne baš najbolje. Prijatelja ni nemam. Znači, prijatelja nema, to vam je jasno. Jer... Preko noći vam se prestanu javiti? Pa, malte ne, da. Da. Zato jer, gledajte, mislim, ja njih razumijem. Vi imate taj sustav, to vam je sustav koji funkcionira. Znači, Ministarstvo poljoprivrede je uspostavilo veterinarsku komoru preko koje one kogod nije poželjen u toj struci će biti eliminiran. Čekajte, to, ok, nisu sad ljudi svinje,
ali mi sve sliči kao i sa liječnicima. Doktor Hrvoje Tomasović, ne znam, Krešimir, akademik Pavelić, Gajski, Rodić, Biloglav, da ne nabrajam sad sve dalje, oprostite ako sam nekog zaboravio. Znači, oni kad kažu nešto u vrijeme korona krize, evo liječnička komora pa po glavi. Isto je i među veterinarima. Isto je među veterinarima, čak možda je i gore, zato jer je nas manje. Znači, manje nas je i taj represivni aparat je puno, puno jači. Ljudi, nemojte gubiti nadu. Idem sad namjerno da završimo sa pozitivom, a imam još par pitanja onda za našeg gosta. Ajmo mi vidjeti u 6. mjesecu kad je bilo ono ustani i ostani, a to još uvijek traje i nastavlja se sad u Slavoniji, u organizaciji Domovinskog pokreta je bilo ustani i ostani, poruka, vraćam se, poruka Pere Galića, opće opasnosti Slavoncima, ali i Dalmatincima i Ličanima, i Zagorcima i Međimurcima i Hrvatima na Banovini i svima drugima, naravno i u Bosni i u Hercegovini. Ajmo vidjeti to. Slavonijo Vila, moramo im reći kako to zvuči ako već imamo priliku. Slušaj Slavoniju kako zvuči u malom, nismo mi sad veliki band baš. Ali ovako zvuči Slavonija, slušaj! Srce kaže, vraćam se, zovu me nazad rijeke tri. Zovu me šume zelene, iza rive vraćam se, na srcu svoga ne pripada, se mi ovdje pripada. Neće razbojnici, neće. Gospodine Bedekoviću, zašto ljudima zabranjuju kolinje zdravih svinja u dvorištima, a recimo eutanizirali su u dvorištima, recimo? Zašto ne može se raditi zdrave svinje kolinje u dvorištima? Ne znam. Vjerojatno je to neko od takozvanih stručnjaka predložio, naredio. Jel bi vi kao veterinar, šta bi vi rekli? Da se može zdravu svinju zaklati dvorištu, napraviti čvarci, krvavice? Uostalom, kao i do sada, znači od svake te svinje se može uzeti uzorak i može se testirati. I ako je svinja zdrava, ne vidim razloga zašto se svinja ne bi mogla zaklati. I vi biste to savjetovali kao stručnjak? Ja bi apsolutno, ako gledamo interes hrvatskog sela, koji je interes. Ali vi morate znati da je do sada napravljeno previše grešaka. Ono što sam ja rekao, znači od 2019. se zna problem i struka nije odradila što je treba, niti sada radi kako treba. Zato jer vi ni ne znate ko vam je struka. Ja vam opet govorim, ne možete ljudima zabranjivati klanje kod kuće, a u isto vrijeme Hrvatski veterinarski institut koji obavlja pretrage iz toga materijala i koji radi sa živim virusom, on nema regulirano, znači otpadne vode nema kemijsku ili biološku inaktivaciju toga virusa. Drugim riječima, postoji mogućnost da virus ode u kanalizaciju s Hrvatskog veterinarskog instituta. U osnovu, vi ste... Ozbiljno.
Pa to su bio sigurnosne mjere. Oni ih ne poštuju. Pa ne poštuju kad nemaju toga. Pa zna ministrica to. Pa zna mi, kako će poštovati kad nema? To je sustav. Vi morate imati, gdje je biosigurnost? Vi morate imati biosigurnosne laboratorije razine 3 ili 4 za afričku svinjsku kugu. Mi ih nemamo. A traže od seljaka da to imaju. Oni, znači, nemaju nešto, a traže. Pa nemaju. E, a dajte nemaju. Sad recite nemaju. Na kraju, šta će se dogoditi? Šta će biti? Gdje je rješenje? Gdje je rješenje? Pa rješenje je vjerovatno u tome, jer ako će oni eutanazirati sve svinje okolo, onda neće biti ni afričke svinjske kuge. A šta ćemo onda, šta ćemo mi jest? Oni govore da ćemo novce, da će novce za godinu. Od čega će ljudi živjeti? Znači još 2-3 godine, 4, ajmo iseliti cijelu Slavoniju, dovesti Nepalce, pa naša vlada, Marsovce. Dobro, ali naša vlada sve rješava sa novcima. Sve rješava s novcima. Sve rješava s novcima. Vi u poljoprivredi kroz poticaje isto rješavate s novcima. I ucijenjuju ljude. Znate, ja sam neke ljude trebao dovesti u emisiju. Pa da. Sad ih ucijenjuju da im neće isplatiti nešto što im pripada ako dođu u Bujicu. Da kažu istinu. Vi se ne bojite prijetnje. Ne, pa ja imam. Meni su napravili sve što su mi mogli napraviti. Znači, šta mi više mogu napraviti? Pa ja sam prošao kroz 4 godine, svašta je tu bilo. Znači, od otkaza, suspenzija, stegovnih postupaka, uzalud. I kad sam ja sve dokazao da sam ja u pravu, onda su mi dali, izmislili nešto i dali mi otkaz zbog navodno kaznenog djela prije bilo kakve pravomoćne presude. Pa di je ministrica, di je ministar Fuchs, di je premijer Plenković? Presumpcija nevinosti. Pa HDZ-ovci sjede u upravnim odborima sve dok se... Evo župan Deks kraj njega, mali pauk, gazi časne sestre. Tamo po... to vam je pravna država. To vam je pravna država po HDZ-u. I ja sam rekao... Boris Milošević, optužnica, on je saborski zastupnik za SS-a. Nigdje nema. Vi ne možete naći ni jedan primjer da je neko dobio otkaz prije pravomoćne presude. Jedino ja, u javnim službama. Jedino ja. Možete dobiti suspenziju. Suspendirati vas na pola plaća ili koliko. Niko nije dobio. Ja vam sad govorim koji je to problem. Ja ću vam reći još nešto ekskluzivno ovdje. Za kraj. O čemu se radi? Nakon što sam ja uspio preko Ministarstva financija isposlovati da oni dođu u nadzor Hrvatskog veterinarskog instituta, nakon, bio je ministar Marić, i nakon što sam razgovarao s ljudima o tom ministarstvu i što su mi potvrdili da ovako nešto nema nigdje kao što ima HVI-u i da oni kreću u rješavanje sustava, ministar Marić je morao otići. Ministar Marić je... Koran Marić. Marić je morao otići, tako je. Jer on je htio krenuti... Ne, ovaj sad Marić. Ne, ministar financija. Marić nije bio financija. Ministar Marić iz Broda. Ne znam otkud je on. Ministar financija koji je bio. Znači, on je morao otići jer su oni došli i napravili nadzor nad HVI-om i utvrdili da ravnatelj troši nezakonito novce. DORH naravno nije ništa... Koliko već to stoji u USKOK-u što ste predali? To stoji 1-2 godine. A sad ću vam dati još jedno. Znači, prošle godine mene zovu USKOK na ispitivanje. 5 sati na ispitivanju. Nakon mojeg ispitivanja na USKOK-u i nakon što su vidjeli više da ne mogu to ignorirati, nakon toga je otišla i ravnateljica USKOK-a. Ovo je velika stvar. Znači, gdje su uključeni... I ravnateljica USKOK-a je otišla... Nakon... Da li su to sve slučajnosti? Koliko vjerujete u slučajnosti? Pa vi imate ministre. Vi imate ministre koji su znali i koji znaju pred kojim sam ja došao i kojima sam dokazao. S kim ste razgovarali? S ministrom Fuchsom, s ministricom Vučković. Dao im sve dokumente o dvostrukom naplaćivanju, o pronevjeri državnog proračuna. Sve oni znaju. A znate koja je nagrada za to? Nagrada za to je da su svi djelatnici, odnosno cijeli HVI je prešao izravno na državni proračun. Znači, umjesto... Da, institut. Ali i dalje rade na tržištu. Pratit ćemo vaš slučaj, ne ostavljamo vas na cjedilu. Do petka, dragi gledatelji, samo da vidimo jednu slikicu, ima veze s ovom temom, pa mi šaljite informacije. Nagradno pitanje na koje ćemo dati odgovor u petak glasi: šta Mostovci, lideri Mosta, koji ne podržavaju seljački bunt u Slavoniji, kao ni njihovi koalicijski partneri iz takozvanih suverenista, rade sa svojim donatorima na sastanku, braćom Pivac, koji, eto, ne vole baš otkupljivati hrvatsku svinjetinu, nego vole ovu iz Argentine i tako dalje. Pa evo, veliki zagovornici za hrvatsku proizvodnju iz Čuprije sa uvoznicima, ali ne i na prosvjedu u Slavoniji. Molim mišljenja, pa ćemo ih čitati u petak. Doviđenja, vidimo se.